Zagrebu je održan međunarodni turnir u jiu-jitsu. Hrvatski sportaši su zabilježili iznimno dobre rezultate. Evo što su rekli organizatori i natjecatelji. Abu Dhabi Jiu-Jitsu federacija je u biti jedna od najvećih i najjačih federacija u svijetu. Uz IBJJF koja je International Brazilian Jiu-Jitsu federacija. Abu Dhabi organizira turnire širom svijeta, dakle u svim većim gradovima, od Los Angelesa, New Yorka, Londona. Evo tako smo i mi stavili se na svjetsku mapu, tako da ovaj turnir je prisutan i u Zagrebu i okuplja čak i nekakva svjetska imena kao što su Ali Monfaradi iz Bahreina. Jel? Ove godine je prijavljeno 470 natjecatelja iz 24 zemlje. Osim toga, možemo reći da su se okupili i suci i sudionici iz dalekih zemalja, jel? Tako da, jer jiu-jitsu je postao globalni sport. Pa tako nastavljamo trend i u Zagrebu. U klubu sam počeo obnašati tu funkciju već zadnjih 10 godina, tamo negdje od 2012. Ajmo reći. Na današnjem turniru smo imali sve ukupno izašlo negdje oko 100 naših natjecatelja samo iz kluba. Ne? Osvojili smo 10 zlatnih medalja, 25 srebrnih i 12 brončanih, što čini veliki postotak, oko 50% sve ukupno osvojenih medalja, što su fantastični rezultati za jedan klub. Interes je i svake godine sve veći i veći, zato što je sport relativno mlad i sad kroz internet postaje sve popularniji i pristupačniji. Kak mladima, tako i starijim rekreativcima koji se, podajmo reći, malo starije dane odluče rekreativno baviti time. Bili sam pojas. Kim je pojas? Bili pojas peti dan. Oni ništa, dolazim s Trogira. Ovo mi je prvi turnir u Givu, evo. Dobio sam zlato i to je to. Treniram inače MMA, a ovo jiu-jitsu sam počeo u 12. mjesecu. Ono baš radi jiu-jitsu. Tako da radim sve već možda MMA nekih 5 godina. Bazni sport, on je nastao praktički prije MMA. Tako da je to sve jedan dio od MMA. MMA je skup različiti sporta. Meni je to sve, volim sve uvezi toga i to je to. Idemo naprijed. Ja se zovem Aldin Kršo, dolazim iz Bosne, iz Hercegovine, iz kluba Bosnia Team United. Treniram sada oko 2,5 godine, počeo sam trenirati jer svidjelo mi se kao sport, ono, trenirao sam prije ovoga judo i ovo mi se činilo dosta primamljivije i više volim poluge i gušenja i zbog toga sam počeo trenirati brazilsku jiu-jitsu. Pa u Bosni je iz dana u dan sve više i više ovaj sport razvijen i mislim da će kroz koju godinu ovo biti na vrhunskom nivou u Bosni i Hercegovini. Pa trenutno se formira u Bosni i Hercegovini savez, a ja i moj klub i moje kolege iz kluba ćemo nastupiti u augustu na europskom prvenstvu AGP u Splitu, a sljedeće godine planiramo izaći na europsko IBJJF i svjetsko IBJJF. Pa očekujem da svi iz kluba uzmemo zlato i da uzmemo što bolji plasman klubski. Ja sam Ander Rukavina, 5. sam razred i treniram u jiu-jitsu klub Enzo. U timu smo isto Checkmate i ovo je naš klub. Ja sam Lan Horvat, isto treniram jiu-jitsu klub Enzo, Checkmate i za svi Checkmate su zasluženi za ovo, za prvo mjesto. Ja sam Filip Stranjik, 5. sam razred, treniram jiu-jitsu u klubu Jiu-Jitsu Enzo i u akademiji Checkmate. I nismo samo mi osvojili prvo mjesto, nego svi klubovi koji su dio Checkmate akademije. Ja sam Veronika Vresk, ja treniram u jiu-jitsu klubu Enzo Checkmate. 5. sam razred i nismo samo mi osvojili prvo mjesto, nego i dio našeg kluba Checkmate. Ja sam Zara Petrović, treniram u klubu JK Enzo i u akademiji Checkmate, 5. sam razred. Ja sam Antea Vresk i isto sam dio jiu-jitsu klub Enzo i nismo samo mi osvojili prvo mjesto, nego su nam pomogli i dio ekipe Checkmate-a. Ja sam Mena Hmelna, ja sam dio JK Enzo kluba i nismo samo mi osvojili prvo mjesto, nego su i drugi. Imam privilegiju biti trener ove prekrasne djece, ovih mladih boraca koji su i budućnost našeg prekrasnog sporta, koji u biti tek u razvoju ovdje. Kao što vidite,
ovdje se natječu timovi, ovo nije samo naš uspjeh, to je uspjeh svih koji su dio Checkmate tima, ali upravo ovi mladi naši tu borci su dali veliki svoj obol u tome i u ukupnom postotku su osvojili puno medalja i zato podigni ovo zrak. S ponosom ćemo, ne, Pop Mehar, gdje? S ponosom ćemo ga podignuti. Ovo nam je još jedno gostovanje na Sportskoj televiziji, nadam se da ćemo biti opet. Hvala vam puno iz ovoga prekrasne Doma sportova Zagreba. Bog! Ja sam Noa Bionda, idem u 4B i ja dolazim iz Đakova i mi smo DGG Factory kluba. Ja sam Ivano Mehičić, dolazim iz Osijeka, idem u drugi razred. Bok, ja sam Bona Bionda, idem u 5. razred, dolazim iz Đakova i mi smo, ja dolazim iz kluba DGG Factory, Đakovo. Dominik Korošić, 4. C, dolazim iz Osijeka, Jiu-Jitsu klub Tatami. Pozdrav svima, ja sam Andrija Vukašinović, idem u 5. razred osnovne škole Antona Mihanovića. Dolazim iz Osijeka i treniram u Jiu-Jitsu klub Tatami. Ja sam Leona Krogilić, dolazim iz Osijeka, treniram u Jiu-Jitsu klubu Tatami. Nika Vrbanić, treniram u Jiu-Jitsu klubu Tatami iz Osijeka. Idem u 2. razred osnovne škole Ivana Filipovića. Ja sam Paola Majhen, idem u 6B razred i treniram Jiu-Jitsu klubu Tatami Osijek. Ja sam Larisa Lončar, idem u osnovnu školu Tenja 7. razred iz kluba Tatami. Ja sam Ivan Gavrić, dolazim iz Osijeka i treniram u Jiu-Jitsu klubu Tatami. Ja sam Ana Batrek, dolazim iz Osijeka, idem u 8. razred i treniram jiu-jitsu u Tatamiju, klub Tatami. Ja sam Maja Patek i dolazim iz Osijeka, treniram u jiu-jitsu klub Tatamiju i 7. sam razred. Ja sam Karla Nikolić, dolazim iz Osijeka i treniram u klubu Tatamiju u srednjoj školi poljoprivrednoj veterinarskoj. Ja sam Jan Popović, idem u 8. razred, dolazim iz Osijeka i treniram u klubu Tatami. Ja sam Demijan Duraković, treniram u klubu Tatami i imam 12 godina. Ja sam Gabriel Miholjek, idem u 7. razred i treniram u klubu BJJ Factory, Đakovo. Danas sam se borio u kategoriji do 45 kila, junior kategorija 2022. Malo sam izašao u Zagreb, išao sam tramvaj do centra i jeli smo u restoranu. Vratili smo se i klub i natjecanje je bilo baš dobro i osvojio sam zlato i borio sam se s nekim likom iz Grčke. Bio sam još na natjecanju u Zadru, Splitu, Osijeku, Beogradu, Zagrebu, Irskoj. Nekoliko se mjesta ponavljaju. Ja sam bila u Puli, Zadru, svugdje sam bila na natjecanjima. Nije baš tako teško, ali kad se navikneš onda je onako. Tata mi je pokazao video koji su snimili da prikupe još tih, kako da kažem, neki kao učenika i onda sam se javila i nagovarala sam tato jedno 5 dana i onda sam došla na prvi trening. Današnji turnir mi nije bio baš neki zato što nisam imao nikog u kategoriji. Treniram već otprilike 6 godina i išao sam na puno turnira. Išao sam u Zadar, Split, Pulu, Beograd, Zagreb, u Osijeku smo imali puno turnira i ne znam, sport nije težak, ali je vrlo zabavan kada se kužiš u sport. Danas sam se borila u Zagrebu, imala sam 2 borbe u kategoriji do 63 kile, sivo-žuti pojas, osvojila sam prvo mjesto i išla sam na natjecanje u Osijeku, to mi je bilo prvo natjecanje. Drugo natjecanje mi je bilo u Puli i treće mi je sada u Zagrebu ovdje.
Ivanić-Grad bio je domaćin zanimljivih i edukativnih sajmova i izložbi. I mlade i one nešto starije zainteresirao je sajam igračaka. Posebno su bili zapaženi oldtimer klub Ivanić-Grad te sekcija dronova iz domaćeg aerokluba. A bilo je tu i jahača iz povijesne postrojbe te mladih streličara koji su nam s ponosom pokazali svoje vještine. Moglo se vidjeti i naučiti puno toga, a mi donosimo dio atmosfere. Klub postoji od 1993. godine. Okuplja preko 90 članova, aktivnih članova. Imamo naravno i pridruženih članova i takozvanih podupirajućih članova. Klub svake godine organizira nekoliko manifestacija u vlastitom aranžmanu i naravno manifestacije ovakve koje organizira sam grad na kojima svake godine se odazivamo i nastupamo, kao što je Bučijada, pa evo i festival igračaka i Dani grada. Sam klub evo upravo ovoga mjeseca, 19. lipnja, održat će sajam dijelova, oldtimer dijelova i opreme te izložbu starodobnih vozila, a u kolovozu mjesecu, 27. kolovoza ove godine, klub organizira izložbu vozila, odnosno susret vlasnika starodobnih vozila ovdje u Ivanić-Gradu. To je već tradicionalno svake godine od kad klub postoji, tako se održavaju ti susreti. U klubu se nalaze dakle starodobna vozila, neka su i preko 50 godina starosti. Jedne od najstarijih možda motocikala su upravo evo ovdje izloženi, to je ovaj BMW. I onaj tamo NSU Pretis. Inače, klub je nekad bio izrazito motociklistički s vremena, s početka okupljanja. Međutim, evo sada su nas ovi na četiri kotača malo pretekli, jer kako idu godine, tako i neki vlasnici, odnosno članovi, više nisu kadra voziti na dva kotača, pa onda pomalo prelaze na automobile. I tako da sad evo, je motorista nešto u manjem obimu nego automobila. Naravno, između ovih, možemo reći, oktanskih vozila, imamo i vlasnike koji imaju i starodobne bicikle, njih isto imamo kao članove. Sad o godištima je teško govoriti. Uglavnom, ono što bi možda mogli istaknuti, da imamo možda, ako ne najstarijega, ali jednoga od najstarijih članova, vjerojatno na području cijele Lijepe naše u klubu, a to je naš član Miro Kolar, koji evo broji već 94 ljeta. Još uvijek je potpunosti aktivan, na svakom našem događanju je. I evo, to je ono s čime se posebno možemo pohvaliti i što nam je jako drago da imamo jednog takvog člana i da je zaista aktivan u punom smislu. Možda i aktivniji od nekih mlađih članova. Ali preuzeo sam znači pilotiranje dronova. Znači, poskupili smo stazu, opremu, 4 gejta, dvije zastave i nešto čunjeva. Znači, u Hrvatskoj baš nije zastupljeno letenje dronova, nema nekih liga, pa smo mislili to malo pokrenuti, aktivirati se. Ljudi nisu informirani šta im treba, kako početi, koliko sati recimo na simulatoru treba odraditi prije leta. Obično kupe dron, kupe skupu opremu i onda odustanu jer vide da im ne ide letenje. Ne razumiju da prvo treba odraditi 10 sati na simulatoru da bi mogli letjeti na realnom dronu. Znači, mi smo na Breškoj gredi, aeroklub Ivanić-Grad. Imamo čak i pistu našu i web stranicu aerokluba, tako da se može pronaći na web stranici, na Facebooku. Evo, danas smo ovdje na festivalu igračaka u drugom danu, gdje u principu prezentiramo djeci, roditeljima i svim ostalim polaznicima festivala. Znači, što su to bespilotne letjelice, koje su to tehnologije bespilotnih letjelica. Ovdje konkretno znači imamo dronove. Mi ovdje prolazimo sa djecom osnovno 3D crtanje, 3D printanje nekih komponenata tih letjelica i naravno ovoga upućujemo ih na pravnu regulativu vezanu za bespilotne letjelice, znači za polaganje nekakvih ispita, dobne granice, ovdje su dobne granice nekakvih 16 godina, ali u principu svi oni klinci koji imaju ispod 16 godina lete naravno i uz naše mentore koji su svi certificirani, odnosno imaju položeni ispit A1, A3 ili A2. I ovdje danas ćemo imati kratko natjecanje u vožnji dronova kroz naš dron poligon koji je ovdje postavljeni.
Za polaganje ispita A1, A3 u principu treba se proći nekakvo osposobljavanje. Osposobljavanje se može izvršiti samostalno putem online aplikacije od Hrvatske agencije za civilno zrakoplovstvo ili dolaskom ovdje u naš klub, znači prolazi se kroz naše mentore, ista stvar, i onda se ispit polaže. Naravno, za A2 je nešto kompliciraniji postupak, to se onda ispit polaže direktno u CCAA, odnosno u Hrvatske agencije za civilno zrakoplovstvo. Pa s obzirom da danas dronovi spadaju ove moderne tehnologije, u principu ova digitalizacija i pojava ovih mobitela je omogućila da ovakvi proizvodi budu stvarno jeftini i dostupni u svakom dućanu, odnosno trgovini možete kupiti ovakav dron. Interes djece je jako veliki, pogotovo one koji žele naučiti nešto malo više o bespilotnim letjelicama, upravljanju dronova, čak i o programiranju pa i izradi svojih vlastitih dronova, recimo ovakvih FPV dronova koji ovdje se koriste za profesionalna natjecanja, ali generalno osnovnoškolci su jako zainteresirani zbog toga jer pomoću ovakvih letjelica se može učiti i programiranje i matematika i u principu STEM znanosti u generalnom smislu. Aeromodelarski klub traje nekih 12 godina, 12-13 godina tu, a inače aeroklub sam po sebi od 67. godine, znači preko 55 godina je aktivan u ovoj našoj Ivanečkoj zajednici. I to, nažalost, na dvije lokacije, jer je sama pista izmještena na Brešku gredu i tamo je već preko 10 godina. Ultralake letjelice su trenutno prizemljene, jer se u tijeku ishodovanja dozvole za letenje na aeroklubu Ivanić-Grad. Tako da smo mi aeromodelari u principu jedini stalno aktivni tokom cijele godine. Ne? Svake godine, evo, osmi put smo već tu na festivalu igračaka, uvijek smo aktivni sa izradom ovih slobodno letećih modela. To se uvijek radi 100-200 aviona i onda je cijeli tu park ovoga preplavljen sa našim letjelicama. A ove godine smo unesli još jedan novitet. Montirali smo dron poligon u kojem ćemo danas probati sa djecom odraditi simulaciju leta. Ne samo da to uvijek bude nekakav simulator na monitoru, nego da u prirodi osjete kako to u stvari je voziti drona kroz nekakav poligon. Imamo dečke koji se s tim bave malo duže vremena i koji to rade malo žešće. Ovi mali dronići upravo za njihov uzrast će danas biti aktivni. Inače, imamo inicijativu da tokom cijelog ljeta budemo održavali radionice za djecu u 3D modeliranju i printanju kao takvom, od dronova cijelih aviona, a i onda na kraju letenje kroz simulatore i na našoj pisti aerokluba Ivanić-Grad. Evo, to su naši planovi. Nadam se da će se ostvariti tijekom godine. Ja sam Leon Marinić, prvi sam razred i avion je jako zanimljivo raditi. Koliko vremena se već potrošio na izgled ovog aviona? Malo. Koliko je to malo prilike? 2 minute. 2 minute, a dobro, jesi rezao ovo ili su dobro gotovo izrezali? Dobio sam gotovo izrezano. I jel ti se sviđa avion? Da. Jel bolje to imati od one dronove? Što bi te bilo bolje? Bolje ovo nego dronove. Zašto? Zato što dronovi, već 3 drona od mene su završila u drvetu. Tako da bolje ovo nego dron, jer neki dronovi se polako, jako lako strgaju, pa bolje od drveta nego plastično. Ja se zovem Valentina Mihaljević, volim trenirati jer mi je lijepo trenirati i pucati se lukom i strelom i tak. Treniram pa jedno, 3 godine. Gdje mi reci, sva ta oprema, je li to teško vježbaš? Nije teško. Koliko puta često vježbaš tjedno? Pa jedno, 3 puta, 4-5, tak negdje. Uh-huh. Jesi išao di na natjecanja i... Jesam danas, tek sam se danas upisao. I kako je trenirati srednjoročno? To je zabavno sport? Zabavno je sve i dobro je. Kakav je interes druge djece kad ti kažeš da ideš na srednjoročno? Te pitaju da bi išli s tobom? Druga djeca bi išla sa mnom trenirati, tak. Je li skupa ta oprema koju ti imaš? Nije. Nije? To smo tu dobili. Super, znači u klubu dobijete sve? Da. Super, evo, hvala. Došli smo ovdje već 2. godinu za redom da podržimo sportski dan u Ivanić-Gradu. Postojimo od 2006. godine,
Ukupno članova nas je aktivnih oko 50-ak i 90 konjičkih grla u povijesnoj postrojbi. Iznimno se ponosimo brojem naših ženskih jahačica u povijesnoj postrojbi, a broj ih je oko 10-ak. Nastupamo na raznim manifestacijama i u Lijepoj našoj i van Lijepe naše, od Republike Mađarske, Slovenije i Bosne i Hercegovine. Ukupna udruga ima puno mladih članova, imamo dosta i starih, ali popunjavamo sa mladima isto puno. Gdje god se pojavimo, svi su oduševljeni, jer krasi nas to što uvijek se odazovemo u što većem broju konjskih grla u istoj boji, pasmine gidran. Znači, konji su pasmine gidran, u istoj boji su. Slijednici smo povijesne postrojbe iz 17. stoljeća, koja je bila smještena u vojarni u starom gradu, to jest tvrđi Ivanić grad. Udruga je osnovana 2016. godine od strane nekolicina entuzijasta, a sve s ciljem očuvanja povijesne baštine i nastavka dugotrajne vojne tradicije ovih prostora. Okupljamo za sada 16 ljudi u odori i 8 ljudi u civilnom dijelu, znači logističkoj potpori. Izlazimo gdje god nas se pozove. Uz to udruga je član Saveza povijesnih postrojbi Republike Hrvatske i po pozivu svih ostalih članica cijelu godinu učestvujemo na manifestacijama širom Republike Hrvatske, a i u inozemstvu. Ova odora koju nosimo je replika prve propisane odore vojne za ovo područje. Podaci se temelje na podacima iz Carskog muzeja u Beču. Ovo je replika te odore, naoružani smo husarskim sabljama, puškama, kremenjačama i topom. Kompletno oružje je replika oružja iz 18. stoljeća. U Zdenčini održan je 25. po redu nogometni turnir ulica, u kojem je nastupilo 8 ekipa uz brojne posjetitelje koji su ih došli bodriti. Održavanje turnira ulica nam je tradicija, znači traje oko 25 godina. Mogu se i pohvaliti da prvi turnir ulica smo osvojili mi, moja ulica, znači Šarmeri, to je kralja Tomislava i Petra Svačića. Svake godine imamo 6 do 8 ekipa koje možemo sakupiti. Nismo išli na proširenje na neke druge sela ili nešto. Baš smo htjeli turnir ulica da samo ima, znači, Donja Zdenčina, Gornja Zdenčina, da imamo tu obljetnicu. Svaka ekipa ima kotizaciju. Cijeli dan imamo kotlovina party. Kotlovina je gratis za sve posjetitelje, igrače. A piće je po promotivnim cijenama i tu si klub nešto zaradi da može funkcionirati. Nogometni klub Zdenčina je najstariji klub u općini Klinčasela, znači postojanje je od 1937. godine i nikad se nije ugasio u svom periodu i nastojimo da ga održimo živim i dalje, da se uređuje ovaj travnati dio, da se uređuje dječje igralište, znači to je sve NK Zdenčina održava to i nadamo se da ćemo još boljitak neki napraviti, da ćemo još neki iskorak napraviti u budućnosti. Ima mladih interesa, seniori su ok, znači to je klapa koja štima, veterani isto smo klapa, tako da kaj s toga tiče nema problema. Za neki podmladak jednostavno veći klubovi ne oduzmu najbolju djecu i onda ono što ostane je premalo da bi se moglo nešto napraviti. Previše je klubova, znači u općini Klinčasela ima 4 kluba na 5000 stanovnika, a to je previše da bi svaki klub mogao imati podmladak. Pa mogu vam reći da i ima jako puno mladih ljudi koji voli ovdje doći. Vidite i sami da ovdje imamo i asfaltirano igralište, da imamo i travnato igralište, da imamo igralište za ovako, za zabavište, za malu djecu i da svakodnevno možete ovdje naći hrpu djece. Da li je to dovoljno, odnosno da li je to ono što bi mi htjeli svi skupa? Možda i nije, ali sigurno da će se naći ovdje još više i kapaciteta i prostora da se ovo mjesto još više i sport ovdje u ovom mjestu još više razvije. Mogu reći da sam u ovom klubu već dugo godina.
Kao dijete sam došao ovdje kao pionir, junior i što god bilo, u to vrijeme nije bilo takav interes kao danas. Mi smo svi počeli kao junior jer nije bilo takvih segmenta kao danas, kao današnje vrijeme i tako dalje. Uglavnom, zalagao sam za ovaj klub svih ovih godina i želio sam da bude ovdje uspjeh, da se svi družimo i da se svi pojavljujemo. Svih ovih godina se interes nogometa sam kao takav pomalo nestaje, nažalost. Mi stariji kolege pokušavamo naše mlađe, što djecu, što naše susjede, što prijatelje, animirati ne samo zbog samog nogometa, zbog samog sportskog duha, zbog svakog poimanja, nastojimo uključiti u druženje i poimanje svega ovog nastanka. Mi ovdje danas pokušavamo promovirati sport, zdravlje, prijateljstvo i druženje. MNK Golin Zdenčina osnovana je 2000. godine. Imamo trenutno dvije seniorske ekipe. Mladeži nemamo jer je to takva liga koja specifično, recimo to je druga hrvatska nogometna liga. Nalazimo se pod središtem Nogometnog saveza Jastrebarsko. Trenutno je 10 klubova, evo sad neka nazaka da bi bilo neki 12 klubova. Mislim da je jako dobar nogomet, kvalitetan. Evo sad smo prije dva tjedna odigravali prvenstvenu zadnju utakmicu gdje smo osvojili drugo mjesto, bili smo cijelo vrijeme prvi. Goli vrh je evo, osvojilo prvenstvo i ja ih čestitam u to ime. Ima puno zainteresiranih i želja za tim malim nogometom. Evo, nešto se načuje da bi ove godine sad još dva kluba upala, tako da pokušavamo mlade privući na nogomet,